Dobar dan, srdačno vas pozdravljam. Hvala što ste došli na ovu pres konferenciju. Naime, nalazimo se na početku novog mandata, novog saziva Hrvatskog sabora, ali uskoro će krenuti i novi saziv Europskog parlamenta i formiranje drugih tijela na razini Europske unije. Prilika je to da pokušamo formirati nove oblike međusobne suradnje i povezivanja naših nacionalnih tijela sa onim tijelima na razini Europske unije. Naime, temelj europskog zajedništva i kohezije je oduvijek bila vladavina prava i ispravno funkcioniranje demokratskog sustava u cjelini s posebnim naglaskom na neovisnost pravosuđa. Sve su to teme i područja koje su u Hrvatskoj ozbiljno ugrožene. Za 2022. godinu i 2023. godinu Europska komisija je izradila svoje izvješće o vladavini prava u svim državama članicama, pa tako i u Republici Hrvatskoj, a kada se ono detaljno iščitava, vidi se da je sve ono što je analizirano u prevelikoj mjeri i u prevelikoj dozi ublaženo u odnosu na naše stvarne probleme i na stvarno stanje. To na neki način upućuje na zaključak da su očito sve informacije o tome što se u Hrvatskoj događa i sve analize, sve odgovore na dostavljene upitnike radila tijela koja su pod kontrolom vladajuće stranke. I to naravno nije dobro i šteti interesima svih naših građana. Smatram da bi u ovom sazivu naša nadležna saborska tijela, tu prvenstveno mislim na Antikorupcijsko vijeće i na Odbor za pravosuđe, trebala preuzeti proaktivnu ulogu te se izboriti za to da i sama participiraju u dostavljanju svojeg viđenja stvari. To će posebno biti aktualno sada kada Ivan Turudić stupi na dužnost novog glavnog državnog odvjetnika i kada počnu prvi problemi sa preuzimanjem spisa iz djelokruga rada i nadležnosti EPPO-a, tamo gdje to kuca i na vrata samog Andreja Plenkovića. Europska unija ima neke zaštitne mehanizme kada vidi da su stvari u pojedinoj državi članici otišle predaleko, pa tako primjerice ima mehanizam uvjetovanosti kada vidi da su ugroženi financijski interesi Europe u načinu korištenja njihovih fondova, može uskratiti ta sredstva, ali tamo gdje oni temeljni mehanizmi u pravosuđu ne funkcioniraju, u jednom vrlo složenom postupku može doći i do gubitka prava glasa pojedine članice u nekim europskim tijelima. Naravno da nitko ne želi da Hrvatska uđe u neke procedure i postupke kroz koje su nedavno prošli Mađarska i Poljska, ali isto tako moramo priznati da Hrvatska ima problem i moramo ga početi na neki način rješavati. Također i izvješća koje smo raspravljali u ovom prvom radnom tjednu Hrvatskog sabora pokazuju da brojne institucije očito funkcioniraju ili reda radi, ili su tu da na neki način pokrivaju i štite interese vladajuće stranke. Od HNB-a, od Državnog ureda za reviziju, Hrvatske radiotelevizije, ta tijela i brojna druga očito traže jednu opsežnu rekonstrukciju svog djelokruga rada i nadležnosti, ali i načina njihove kontrole. Sve su to teme koje u širem smislu su obuhvaćene područjem borbe protiv korupcije, a bez podrške Europske unije i njenih nadležnih tijela, Hrvatska se u ovakvom političkom establishmentu kakav je sada došao na vlast, neće moći izboriti za to da ona temeljna prava i interesi građana budu ostvareni u praksi. Ovo je ujedno i najava tema s kojima ću se baviti u ovom sazivu. Početkom prošlog uputila sam u proceduru strategiju suzbijanja korupcije koja nažalost nikada nije moglo doći na dnevni red, no u ovom sazivu, s obzirom na to da smo u međuvremenu po svim standardima pali debelo ispod crte kakva je bila potrebna u trenutku kada je Hrvatska pristupala Europskoj uniji, u ovom sazivu predlagaću konkretne prijedloge i inicijative koje predstavljaju razradu svih onih krupnih reformskih koraka koje je Hrvatska davnih dana morala poduzeti. Evo, kratko i jasno, ako ima pitanja, vrlo rado ću na njih odgovoriti. Smatram da bi taj sporazum oni pokazali kada bi u njemu bilo nešto s čime se imaju za pohvaliti. A očito ovako
skrivaju sve svoje slabe strane, između ostalog to da su kadrovski podkapacitirani za preuzimanje bilo kakve ozbiljne uloge u vođenju ove države. No, smatram da je najmanji sporazum ili najmanji problem to što mi taj sporazum nismo vidjeli. Ne treba niti u jednom trenu propustiti priliku da se kaže da je ova vlast formirana na jednoj velikoj, velikoj izbornoj prijevari. I takva vlast je u svojoj tvorbi koruptivna, pa je vrlo teško očekivati da će bilo što u provedbi, u načinu kako se ponašaju sada kada imaju priliku biti takvo da ide u korist države ili u korist naših građana. Ne može netko ko je prijevarom došao u priliku da gospodari našim najvažnijim resorima, tu je gospodarstvo, tu je poljoprivreda, pa evo i sada novo izmišljeno ministarstvo demografije, dakle, ne može doista voditi brige o našim ljudima, o našim nacionalnim resursima. Brinut ću samo o sebi. Slažete li se s prvim konkretnim potezom koji su najavili da se povećaju plaće premijerima i trebali povećati plaće i saborskim zastupnicima? Da, vrlo nezgodno pitanje za nas oporbene zastupnike, zato što u tom dijelu mi ne možemo učiniti ništa. Plaće će se povećati ako tako vlast traži. Ali evo, što bih učinila da smo mi vlast, prvo bi državu učinila boljom, standard građana takvim da povećanje plaća dužnosnicima ne izaziva sablazan. Meni je žao što je ovo bila jedna od njihovih prvih mjera, jer pokazuje da u prioritetima prvo misle na sebe, a onda sve ostalo, ako i kad uopće dođe na red. Što se mene osobno tiče, bilo da se plaća smanjuje ili da se povećava, nastojat ću sve svoje javne dužnosti koje god to bile obnašati ono punim srcem, manje više zato što vjerujem u određenu ideju, a ne gledajući na to kakva je financijska benefit toga. I kad smo kod plaća, situacija, odnosno istraživanje pokazuju da je prosječna plaća u javnoj upravi značajno veća od prosječne plaće u realnom sektoru, primjerice značajno veća od plaće u turizmu, prosječne plaće u turizmu i građevini gdje nam nedostaje radnika. Zašto je to tako? Zato što je vladajućima u interesu da naši ljudi koji još uvijek nisu uvezeni u stranačku iskaznicu HDZ-a i nadalje odlaze. Dakle, ovi koji su u javnoj upravi uvijek će na neki način štititi svoje radno mjesto i bit će takvi da ne talasaju previše aktualnu vlast. Tako HDZ i dobiva izbore, jer je mahom javna uprava, recimo, pod njihovom čizmom i pod njihovom kapom. Realan sektor je taj koji može biti kritičan u odnosu na vlast. Naši građani kad nisu zadovoljni, onda glasaju na način da iz države odlaze i to onom kartom u jednom smjeru, odvodeći za sobom čitave obitelji. Strani radnici, em što su manje zahtjevni u smislu visine plaća, oni su ovdje došli na bolji standard nego što su ga imali u državama iz kojih su došli, ali činjenica je da nikad neće postavljati pitanje o tome kakav je naš sustav socijalne sigurnosti, kakav je naš sustav obrazovanja, kako je naše školstvo i zdravstvo, a za korupciju niti ne mare, korupcija u njihovim državama bila još i gora. Ta zamjena stanovništva je jedan politički projekt koji teško se može reći da HDZ s tim nema nikakve veze i da u tome ne vidi i neku svoju korist. Što će manje biti onih koji su u odnosu na vlast kritični, što će manje biti onih koji su u odnosu na vlast samostalni i nisu egzistencijalno ovisni o radnim mjestima koje ovise o nekom stranački postavljenom šefu sektora, uprave, načelniku, državnom tajniku, kineziologu, naravno da će glasačka mašinerija uvijek biti na HDZ-ovoj strani. I posljednje pitanje od mene. Jučer je u redakciju Nacionala objavljena jedna zaista gnusna prijetnja o kojoj se koristi sintagma osovine zla, koju je prvi javni prostor pustio Andrej Plenković. Prijeti se je korištenje eksploziva prema urednicima takvih medija. Smatrate li da Andrej Plenković ima odgovornost što se tako prijeti medija? Da, smatram da ima. Međutim, davnih dana smo mi postavili uvjete da to zlo na neki način prosperira i da ojača i to nisu bezazlene situacije. Žao mi je što je takva prijetnja došla u tjednik Nacional, sjećamo se nekih davnih
tmurnih vremena i postoji bojazan da Hrvatska stvarno klizne u jedno stanje kakvim se ipak uz sve ovo što vidimo nismo nadali, no razna neprimjerena retorika već se itekako osjeća u javnom prostoru. Mnogi kolege mi kažu da su primili različite poruke na WhatsApp, na Messenger, putem društvenih mreža. Dakle, jedna skupina ljudi se sada osokolila i smatra da ono što je u tim njihovim mračnim i zlim glavama sada ima priliku postati mainstream. Tome treba stati na kraj. I naravno, prvi i najodgovorniji je u tome svemu Andrej Plenković, njegovo lupkanje po mikrofonima, njegovo prozivanje onih medija koji su prema njemu kritički nastrojeni, njegovo donošenje Lex AP-a, njegovo postavljanje Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika. Hvala. Aha, oprostite. Da, mislim da smo svi mi na čekanju su građani, na čekanju su svi oni koji su htjeli da ova država koliko toliko normalno funkcionira, a sve dalje smo od tog normalnog stanja. Neću se upuštati u retoriku koja se odvija između predsjednika države i predsjednika vlade. Reći ću što ja mislim da doista predstavlja ozbiljno kršenje Ustava na kojeg se Ustavni sud opetovano oglušuje. Kad već premijer proziva i nas oporbenjake da smo kršitelji Ustava, onda treba reći da smo prečesto gledali situacije u kojem Andrej Plenković sam smjenjuje vlastite ministre, iako za to ne postoji nikakva ovlast u Ustavu, a izričito je suprotno odredbama zakona o vladi. Primjera je jako, jako puno. Sve ono što je sadašnja retorika Plenkovića kojom poziva opoziciju na dijalog, u suprotnosti je sa svime kako se HDZ i ovdje u parlamentu ponaša. Evo, imali smo prilike i kod prvog glasanja vidjeti, a vidjet ćemo to i sutra, kako prolaze oporbene inicijative. Jednu takvu je imala stranka Možemo, jednu takvu imam ja. Evo, tražila sam od Državnog ureda za reviziju da u roku od 15 dana utvrdi jesu li sredstva iz afere geodezije bila naša nacionalna sredstva iz proračuna Republike Hrvatske ili se radilo o sredstvima Fonda solidarnosti. Dakle, to je nešto što Sabor može naložiti Državnoj reviziji, ako se to tako izglasa, zaočekivati je da će tu ponovno HDZ reći ne. Ali kada mu se prvom prilikom suprotstavimo i kada nabrojimo sve što HDZ krivo radi, reći će da smo mi u opoziciji destruktivci, da smo mi kršitelji Ustava, da smo mi ti koji podrivamo pravni poredak i vladavinu prava. Evo, to sve je jedan od razloga zašto smatram da naši saborski zastupnici, pogotovo oporbeni, putem svojih uloga u saborskim odborima moraju uspostaviti suradnju sa europskim tijelima, a isto tako i sa našim europarlamentarcima, jer se ova riječ mora čuti i na razini Europske unije. Dakle, ništa što dolazi sa europskog stola, niti europski fondovi, niti druge beneficije zaštite prava potrošača, ništa neće imati tako snažan učinak na svakodnevni život naših građana ukoliko ovdje, u hrvatskim granicama, neće moći svoja prava zaštititi pred sudovima jer je pravosuđe pod čizmom i na daljinskom upravljaču vladajuće stranke. To mora biti prioritetna tema svih naših opozicijskih europarlamentaraca, a osobno ću bilo da ostanem ovdje u Saboru ili da budem izabrana u Europski parlament, tome posvetiti posebnu pažnju. Evo, sad se samo malo dotaknuli toga, ali imamo dosta slučajeva na ovim listama za europske izbore. Ljudi koji idu za Europski parlament, ali su istodobno u Saboru. Čini li se vama to na neki način kao varanje birača, kao da je ovaj saborski mandat samo nekakav osigurač, ako ne uleti bolje? Ne, smatram da to nije tako. Činjenica je da je na svim izborima potrebno ostvariti što veći broj povjerenja i glasova naših birača.
To nije lak i jednostavan proces. Svaki izbori imaju i svoje specifične zamke. Evo, parlamentarni imaju taj nesretan dont, imaju nespretan kroj izbornih jedinica. I činjenica je da prosječan građanin ili prosječan birač ne može vidjeti ili upoznati brojna druga lica pojedine političke stranke. Pa je i za očekivati, ja smatram da je to i opravdano, da oni koji su više medijski izloženi, više prepoznati u javnosti, da na neki način stanu ispred svoje vojske i da se izbore za to, da i drugi dobiju priliku i da dobiju neko mjesto. Dakle, svi koji su izborili mandat, a nisu ga konzumirali, nego su ga ustupili nekom drugom članu svoje političke stranke, su nekom novom licu na našoj političkoj sceni dali priliku da se iskaže i pokaže. To nije prevara birača. Prevara birača je zastupati jedno u kampanji ili predkampanji ili 4 godine kao što je to radio Domovinski pokret, a onda nakon izbora preći u neku drugu političku grupaciju i pogaziti doslovno sve što se do tada govorilo i radilo. To je prevara. A ovo je jednostavno jedina moguća metoda ili mehanizam da u politici i neki drugi ljudi dobiju šansu. Da bi oni to mogli dobiti, netko se za njih jednostavno mora izboriti i otvoriti im vrata.